S godinama ne postajemo stariji, nego svakim danom sve noviji. Ako brinete o malim stvarima, velike stvari će se same srediti. Možete steći veću kontrolu nad svojim životom, obraćanjem više pažnje na male stvari. Nada je stvar s perjem koja sjedi u duši i pjeva melodije bez riječi i nikad ne prestaje. Korak po korak je sve što je potrebno da stignete na cilj. Ne reći ništa ponekad govori najviše. Zauvijek se sastoji od sadašnjih trenutaka. Za daleko putovanje nema boljeg broda od knjige. Ne znam ništa na svijetu što ima toliku moć kao riječ. Ponekad napišem jednu i gledam je dok ne počne sjajiti. Možete ostati mladi sve dok učite. Živjeti je toliko zapanjujuće da ostavlja malo vremena za bilo što drugo. Uvijek postoji jedna stvar na kojoj treba biti zahvalan. To je da budeš svoj ti, a ne netko drugi. Život je čarolija tako izuzetna da se sve uroti da je prekine. Ljubav je sve i to je sve što znamo o tome. Istina je toliko rijetka da ju je divno reći. Psi su bolji od ljudi jer znaju, ali ne govore. Pronađite ekstazu u životu. Sam osjećaj življenja dovoljna je radost. Imam apetit za tišinu. Ponašanje je ono što čovjek radi, a ne ono što misli, osjeća ili vjeruje. Dobra vremena su uvijek obostrana. To je ono što čini dobra vremena. Duša sama bira svoje društvo. To što se više nikada neće vratiti je ono što život čini slatkim. Mišljenje je nestalna stvar, ali istina nadživljuje sunce. Starost dolazi iznenada, a ne postupno kako se misli. Duša bi uvijek trebala stajati odškrinuta. Ne znajući kad će svanuti, otvaram svaka vrata. Voljeli ne mogu umrijeti, jer ljubav je besmrtna. Ne morate biti kuća da biste bili ukleti. Ako mogu spriječiti da se jedno srce slomi, neću živjeti uzalud. Ako mogu olakšati jedan bolan život ili ohladiti jednu bol ili pomoći jednom crvendaču koji se onesvijestio da se vrati u njegovo gnijezdo, neću živjeti uzalud.